očekujem pošteno da bude onako, što kaže, ovo su malo opuštenija varijanta izbora, nije bilo nikakvih kampanja. Kampanja je bilo ono što su ljudi radili svojim naseljima u protekle 4-5 godina. Nadam se da će biti sve pošteno kako se do sada bilo nekakvih priča. Uglavnom, pozivam sve građane da izaberu svoje komšije i one za koje vjeruju da će raditi nešto u korist našeg naselja, a to je Starčevca. Šta realno Savjet mjesne zajednice može uraditi, kolika njegova moć? Savjet mjesne zajednice nije pravno lice. Savjet mjesne zajednice može biti kao fudbalski klub, recimo Krupa koja se bori u Premier League, znači sve do ljudi koji se čuvi. Ako se napravi dobra ekipa, ne treba da bude stranački opredeljenja. Evo ja konkretno imam u raznim strankama u Republici Srpskoj, konkretno u Banja Luci, imam i prijatelje, kumove, rođake, dakle imamo zajednički cilj, to je očuvanje ovoga što smo do sad postigli i da se napravi neka bolja i ljepša priča. Savjet mjesne zajednice može svašta uraditi. Savjet mjesne zajednice nije 11 ljudi. Savjet mjesne zajednice je čitavo naselje. Hvala. Živjeli. Nenad Talić, odbornik SNSD-a iz Banjalučke mjesne zajednice Starčevica. Gospodin Talić, ovdje smo na glasačkom mjestu osnovnoj školi Branko Radičević na Starčevici. Kakva su očekivanja od ovog izbornog ciklusa? Pa evo, danas je još jedan demokratski dan u našem gradu Banjaluci. Biramo članove savjeta mjesnih zajednica. Vidimo da na Starčevici sve teče onako kako je planirano, lijepo je vrijeme, lijep dan i vjerujem da će što veći broj ljudi da izađe da glasa. Ono što je realno da ingerencije savjeta mjesnih zajednica nisu nešto velike, ali trebamo se potruditi da izaberemo one ljude koji će na najbolji način da predstavljaju našu mjesnu zajednicu i da imaju najbolju moguću saradnju kako sa odbornicima koji su, evo, konkretno i sa Starčevca, ali i svi drugi naselja zgrade Banja Luke, a tako i sa kompletnom gradskom upravom, gradonačelnikom, da budu oni ljudi koji su raspoređeni na većini dijelova Starčevice, odnosno tog naselja odakle se biraju, da budu ljudi koji poznaju problematiku, poznaju svoje komšije i da budu oni koji će da daju sve prijedloge koji su potrebni da se to naselje nastavi razvijati u onom smjeru kako smo i do sad radili, a vjerujem da će evo, i na Starčevci i na cijelom gradu teritoriji Banja Luke proći dobro i dan glasanja i da će veoma brzo danas se završiti proces, da će se izabrati ljudi, a da ćemo onda ići opet dalje bolju i ljepšu Banja Luku. Vi ste kao odbornik poznat kao osoba koja ste puno radili za dobrobit svoje mjesne zajednice. Kolika je uopšte moć savjeta mjesne zajednice? Pa ja već, kao što sam rekao, sama ingerencija savjeta mjesne zajednice koje nije pravno lice nije velika, ali isto tako mislim da ima veliki značaj, da može da ima u svom naselju. Bilo je oni koji su to shvatili olako ili nisu se trudili, nisu željeli ili nisu znali, ali svi oni koji budu imali želju da nešto urade, da doprinesu sa ovakvim gradonačelnikom, sa ovakvom gradskom upravom i sa naravno da iskoriste sve što imaju u svojoj mjesnoj zajednici, pa i odbornike, sve drugo, mislim da može puno doprinijeti samim tim što je nemoguće da neko poznaje bolje naselje od ljudi koji su tu raspoređena. Mi ćemo na Starčevci imati novih 11 ljudi koji će, vjerujem, poznavati dobro kompletnu Starčevicu naselje i moći u svakom momentu da dojave sve ono što se dešava i što je potrebno u svakom dijelu Starčevice. Izborni ciklus i ovdje u mjesnoj zajednici Starčevica traje do 16 časova. Prvi rezultati bit će poznati već poslije 18 časova. Za LT televiziju sa Starčevice, Ljubinko Spasojević.